Evo nas i u trećem tutorialu gdje ću vam pokazati kako baciti vaš prvi efekt, što su to layeri i kako pogledati zapravo kako izgleda recimo nekakav efekt na nekom videu. Ok, prva stvar koju moramo napraviti je ako želimo početi sa nekim radom, moramo imati neku kompoziciju. Znači to je ono standardni proces pri radu u After Effectsu. Otićemo gore u Composition i vidimo zapravo da mi ne mogu uopće selektirati to. To je zato što morate imati selektirano nešto u After Effectsu, tipa neki pano. Pa primjerice selektirat ću tu projekt pano i recimo otiću ponovno Composition i New Composition. Tako da znate u buduće ako vidite da ne možete selektirati, da znate u čemu je kvaka. I tu nam se otvorio ovaj prozor i dati ćemo ime recimo test. Čisto radi tutoriala. I recimo da nam ovi postavke pašu i duljina recimo 10 sekundi. I to mi isto paše. Kliknut ću OK. I sad nemamo zapravo ništa i recimo da želimo uvesti naš videoklip u obradu neku. Možete to učiniti na više načina. Jedan od njih je recimo otići na File i otići na Import i File. Ili možete otići ovdje u ovaj tu projekt pano i kliknuti u nekakav prazni prostor. Primjerice ako kliknete ovdje, to neće baš moći jer će selektirati tu našu kompoziciju. Probajte pronaći nekakav prazni prostor, primjerice ovdje u tu lijevoj strani. Ako nemate baš ovoliko stvari kao ja ovdje, onda ćete vjerojatno imati prostora i moći i dvokliknuti. Ali primjerice kliknut ću dva puta ovdje i otvori mi se ovaj dialog. I primjerice ja želim baciti nekakav svoj video klip. I recimo našao sam ovaj tu glavni footage dvorišta i kazat će mi open. I tu mi se otvorio, ali pošto mi jednostavno ne treba da imam ga dva puta, kliknuti ću delete na tikovnici, jer ga već ovdje imam od prije. Ok, i ono što morate sad napraviti je zapravo samo povući ga u ovaj tu dolji dio. Znači sad se on tu nalazi. I tu će vam se nalaziti sve vaše stavke koje ćete imati, to jest koje će vam biti ubačene u vaš projekat. Koji će zapravo biti u obradi. Ok. Znači, projekt pano je zapravo samo mjesto gdje ćete skupljati stvari s kojima možete se posluživati u vašem projektu, a ove tu stvari koje se nalaze u ovom tu prostoru, u ovom tu dole, on će vam služiti baš nakon za obradu. Dobro. E sad, recimo da želimo baciti nekakav, naš efekt. Pa recimo možemo baciti nekakvu kišu. E sad, kako se ubacuju efekti? Pa recimo možete otići u ovaj tu desni pano, ovdje gdje vam piše Effects and Presets, i u ovu tražilicu upisati nekakvo ime efekta. Primjerice možemo upisati kiša, ali normalno morate na engleskom pošto hrvatskog nema. Upisat ćemo rain. I sad kada bih recimo možda malo ovo tu resize-o, znači čisto malo da mi se bolje vidi, možda još malo ovako. Vidimo da imamo tu razne sada presete, to jest i presete zapravo, a i efekte. I kad bismo očeli recimo ovdje, ne znam, u simulation, znači simulacije, ECC rainfall. E sad, kako aplicirate efekt? Jednostavno ono što možete napraviti je selektirati ovdje vaš video ili što već god želite i ovdje dupli klik na vaš efekt. Znači dupli klik i otvori mi se ovaj tu efekt. Vidimo ovdje u Composition panovu da nam se vidi taj efekt, a sa naše lijeve strane u Effect panovu nam se nalazi taj efekt sa njegovim postavkama s kojima možemo manipulirati. Također ono što ste mogli napraviti ako Ctrl+Z napravim ili Command Z, ono što ste mogli napraviti je jednostavno povući taj efekt i na vaš video pustiti ili što već koristite. E super. I sad kako zapravo pogledati da vidim zapravo kako izgleda taj efekt? Možete ručno, znači otići na ovaj tu cursor, ovo tu, time indicator, i povlačiti polako i pogledavati da vidite kako to izgleda. Ono što možete napraviti je, ako želite jako preciznu kontrolu nad vremenom, koristite page up i page down na tikovnici. I tako idete sliku po sliku. Ili jednostavno ako želite pogledati baš cijeli video da vam se napuni to u RAM memoriju, jednostavno kliknite nulu na tikovnici, to jest točno tamo gdje je onaj numerički dio gdje su vam brojevi. I kliknite nula. Primijetite ovdje da će vam se sada puniti u donjem kutu ovaj tu zelena, ajmo reći, linija. To vam je znak da After Effects vam puni taj video sa efektom u RAM memoriju, tako da možete imati kasnije fluidan prikaz bez štekanja onoga što želite vidjeti. U nekim slučajevima to može jako puno trajati, zaviseći o kompleksnosti vašega projekta. I kada napuni se možete vidjeti zapravo kako izgleda taj efekt. Normalno, većinu puta kada aplicirate neki efekt neće vam iz prve pasati
njegove postavke, nego ćete ih morati možda malo promijeniti. Ali, o tom potom, to ćemo možda malo kasnije, samo sam htio pokazati zapravo da kako zapravo ubaciti nekakav efekt za početak. E sad, postoje slučajevi, a to su zapravo vrlo česti ako radite recimo nekakvu animaciju ili TV reklamu, da nećete imati nikakav zapravo video footage, to jest video klip i na nešto morate aplicirati nekakav efekt. U tom slučaju nam dolaze solids. I recimo da želim napraviti jednostavno kišu i to je to, znači na nikakav video, na nešto. Otiću selektirati ovaj video i izbrisati ga, delete. Otićemo ovdje gore u layer, znači ovo tu gore, layer, new, i otićemo ovdje pod solid. Znači ovdje ima raznih tih stvari, ali zapravo nećemo danas sve pokriti, jednostavno bio bi malo predug tutorial, ali jednak baš nema previše smisla, baš na početku vas minjaviti sa toliko stvari. Kliknut ćemo na solid. I otvorit ćemo se na mali dialog opet i možemo pisati naše ime. Ovo ime će nam biti zaviseći o ovom tu koloru. Znači u principu, prvi put kad otvorite solid možete vidjeti zapravo da After Effects sam već raspoznaje i imena, to jest boje, i sukladno tome daje ime ovom solidu, ali normalno vi možete to preimenovati i recimo nazvati ćemo ga kiša. Slične postavke kao u kompozicijskom dijalogu, recimo da nam se sviđa i ovdje također možete birati boju ovoga solida. Kliknut ćemo OK. Što je to zapravo solid, pitate se? Pa solid vam je zapravo najobičnija stavka u After Effectsu na kojoj možete aplicirati neke stvari. Primjerice efekte, možda ćete htjeti neke maske, možda nešto treće. Ne mogu se nije baš previše sad sjetiti čega sve ne. Primjerice, evo, sjetio sam se, znači kad recimo želite bojati i recimo želite crtati na nekakvom, kao na običnom papiru, ne želite nikakav video. Onda bi se recimo mogli otići selektirati taj layer, otići recimo da ako vam se ne sviđa crna boja, layer, solid settings i pod color jednostavno staviti bijelu boju. I kliknuti ću OK. E sad imamo ovdje jednu malu grešku, vidimo da mi stavi upitnik umjesto š, tako da vas to ne zamara. To moja greška što se tiče operativnog sistema. Ok, imamo sad tu bijelu boju i recimo želimo aplicirati CC Rainfall, znači kišu. Stavit ćemo ga unutra i ništa se ne vidi. Logično, ne može se kiša vidjeti na bijeloj boji. Otićemo ponovno Layer, Solid Settings i staviti na crnu. I sad normalno na prvom frameu se ništa ne vidi, ali ako biste možda malo išli dalje, vidjeli bismo da se to vidi. Nažalost, dosta su prozirni, pa ako odemo ovdje u opacity i povećamo to na 100, vidjet ćete zapravo da se više vidi. Dobro ljudi, evo to što se tiče layera, znači imate ovdje dosta tih stvari. Za sad ću vam samo poznati ovaj solid layer, njega ćete vrlo često htjeti koristiti u slučaju, to jest u situacijama recimo kada trebate neki efekt aplicirati na nešto i kombinirati ga sa nekim drugim stvarima, tipa recimo ovo kišu, sa ne znam nekim drugim, možda videoklipom. Polako, skućite to sa vremenom. Za kraj, znači, eto, htio sam vam samo pokazati još, znači, kako još možete, na primjer, napraviti jedan vrlo jednostavan background, to jest pozadinu. I to će vam i također isto biti jako dobro, za to će vam vrlo često biti dobro koristiti solids. Znači, selektirat ćemo to efekt i nastavno ćemo ga isključiti, to jest deletati. I ono što možemo napraviti je otići efekt i otići ćemo pod generate. Znači, tražimo generate i otići ćemo naći efekt ramp, znači ovo tu. I ramp efekt vam je vrlo često korišten za jednostavne pozadine. Promijenit ćemo jednostavno boju. Znači, ne morate sad baš mučiti se s time kako on to napravio, zašto radi tako brzo, čisto ovako da vidite sad malo kakve možete cool stvari napraviti u After Effectsu u vrlo kratkom vremenu. Ispričavam se što malo duže traje tutorial, ali čisto zato mislim da nije toliko dosadno zapratiti ako ste početnik. I ono što ćemo napraviti je jednostavno povući ovaj tu end of ramp, možda malo dalje. I možete dobiti vrlo cool efekt pozadine. I tako sam zapravo ja bio koristio u ovom tu svome stvari, znači otišao sam background i vidimo zapravo ista stvar, znači koristio sam ramp efekt. I zato vam vrlo često ćete koristiti solid layer. To je to ljudi što se tiče ovoga tutoriala, možda biste htjeli još čuti jedan savjet, vrlo često čujem pitanja zašto to se dešava. Znači primjerice da imate i nekakav zvuk, znači dodali ste zvuk na kišu u ovom tu
recimo projektu. I normalno pokazao sam bio da ako želite pogledati vaš video, da recimo želite kliknuti 0 na tikovnici. I ono što će se desiti je zapravo čuti ćete video, ali i zvuk. No, neki su jednostavno navikli koristiti space. Znači, recimo, mogli ste također koristiti space na tikovnici i pogledati zapravo kako to izgleda. No, fora je što ako koristite space, nećete čuti i zvuk. Znači, to vam je razlika između RAM preview, znači, također imate gore u desnom kutu ovaj tu pano, znači imate ovaj tu RAM preview, to vam je zapravo kratica na tikovnici ova sa nulom. Znači, to je razlika, RAM preview vam ima zvuk, a play ili space na tikovnici vam čisto sam pogledava vizualno, bez zvuka. To je to, ljudi moji, od ovoga tutoriala, nadam se da ste uživali i vidimo se u idućem.